Kajsa. Ti će ti izaći s te strane, onda svoj gore. A, bit će ti još bliže isto. Prva promjena rezultata za ekipu Poleta, 20. minuti zabija igrač brojem 3, Leonard Mesarić. U 24. minuti gost izjednačio na 1:1, igrač s brojem 11 zabija pogodak, Santos Oliveira Bispo Luan. Polovrijeme utakmice, rezultat 1:1. Thank you.
U 59. minuti na 2:1 zabija igrač s brojem 3, Leonard Mesarić. U 63. minuti na 3:1 povećava igrač s brojem 7, Dejan Glavica. U 66. minuti, evo nam nove promjene rezultata, na 4:1, ponovno zabija igrač s brojem 7, Dejan Glavica! Jedna kratka obavijest, naši navijači Red Boysi iduću subotu organiziraju prijevoz turističkim vlakićem na posljednju ovu sezonsku utakmicu. Javiti se možete kod Nikole Kotreca Čopa. Varat, prevelika moja.
U 86. minuti za 5:1, zabija igrač s brojem 32, Igor Šegović. Trenutku glavni sudac utakmice značio je kraj. Rezultat 5:1 za ekipu Poleta. A mi vas još jedan put pozivamo. Iduće kolo danas tjedan, dakle posljednje kolo. Stadion Mladost. Igramo sa nogometnim klubom Međimurje.